Želim vas pozdraviti u imenu našega gospodina Isusa Krista i kako je često apostol Pavao pozdravljao u svojim poslanicama, tako želim i vas pozdraviti ovoga prijepodneva. Dakle, milost vam i mir od Boga, Oca našega i gospodina Isusa Krista. Osjećajte se svi dobrodošli, da li su u pitanju naši uvijek revni, dakle, članovi, da li su u pitanju gosti, svi ste dobrodošli na današnje bogoslužje i ja vjerujem da ćemo imati dobar dan u gospodinu. Gospodnja trpeza je uvijek pred nama prosrta i ja vjerujem da ćemo doista danas obilovati na slavu njegovog imena i da će se proslaviti njegov ime Isus. Dalje bih vam pročitao iz poslanice Efežanima jedan uvod koji je tako važan, tako teološki dubok, gdje nas doista potiče da promišljamo o našem gospodinu, o tajstvu spasenja po Kristu. Dakle, naslovljen je kao hvalospjev Bogu spasitelju. Kaže: neka bude hvaljen Bog, Otac gospodin našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Kristu. On nas u njemu sebi izabra prije stvaranja svijeta, da budemo sveti bez mane pred njim. U ljubavi nas preodredi sebi za sinove po Isusu Kristu. Prema odluci svoje volje, na hvalu slave svoje milosti, njom nas dobrostivo obdari u ljubljenome, u kome imamo otkupljenje njegovom krvlju, oproštenje grijeha prema bogatstvu njegove milosti. Nju nam obilno udjeli sa svom mudrošću i razumijevanjem, saopćivši nam tajnu svoje volje prema onome što je prije u njemu odlučio za provedbu punine vremena. Obuhvatiti pod jednu glavu u Kristu sve što je na nebesima i što je na zemlji. U njemu smo i mi primili svoju baštinu, pošto smo preodređeni nakanom onoga koji sve radi prema odluci svoje volje, da budemo na hvalu slave njegove, mi koji smo već prije postavili nadu u Krista. U njemu ste i vi, pošto ste čuli riječ istine, radosnu vijest svog spasenja, u njemu ste i priglušili vjeru, zapečaćeni Duhom Svetim, obećanim, koji je zalog naše baštine za otkupljenje onih koji su postali Božje vlasništvo na hvalu slave njegove. Možemo samo reći amen na to, da ne. Ja bih vas pozvao sada na molitvu, da dođemo pred lice našeg gospodina u molitvi. Tko može, neka slobodno ustane, tko ne može, neka ostane sjediti, dakako, bitan je stav srca u molitvi. I ja bih zamolio našeg brata Slaveta, koji će s nama danas i podijeliti riječ, da nas on povede u molitvi, da molitvom blagoslovimo današnji tijek bogoslužja i nakon brata Slaveta, tko je još potaknut, slobodan je moliti. Da i oni mogu doživjeti susret s tobom. Bože, tvoja riječ nas poučava da uvijek dolazimo otvorenim srcem pred tvojim prestoljem i upravo to činimo. Naše srce je otvoreno, naše misli, naš um. Gospode, odstrani sve ono što nije dobro. Da, Gospode. I stavi ono što je dobro. Amen. Želimo tebe proslaviti. Ovdje smo ne zbog toga što smo bolji od onih koji su vani, nego zbog toga što milost tvoja nas je našla i dala nam mogućnost da budemo dio tvoga naroda, da budemo tvoja djeca. Bože, molimo te za one koji su bolesne i sada su na onkologiji ili u nekim drugim odjelima u bolnici. Gospode, mi nismo bolji što smo ovdje, nego tvoja milost nam je dana da budemo zdravi.
Molim te, Gospode, za njih, dotakni njihova srca, njihove misli, ali i njihova tijela. Molim te. Da mogu upoznati Boga, Tvorca svega vidljivog i nevidljivog. Amen. Sve te to molimo, kroz Krista Isusa, našeg Gospodina. Amen. Amen. Da, Oče nebeski, hvala ti slava za sve ovo što smo do sada i čuli i molimo i pridružimo se molitvi kojim smo čuli, Gospodine, i doista si ti divan i molimo te da se dotakneš onih koji trebaju tvoj novi, Gospodine, doticaj, novo zajedništvo, obnovu zajedništva, molimo za one koji su bilo kakvoj potrebi, ali molimo te da nam nasušnja potrebna bude zajedništvo sa tobom, Isuse Kriste, i da te još mnogi upoznaju preko, Gospodine, svjedočenja radosne vijesti, i zato te molim da nas upotrebiš, da shvatimo da moramo, Gospodine, biti baš upravo misijski raspoloženi, Gospodine, da, Gospodine, ne posustanemo i ne prestanemo imati breme za one nespašene. O, Gospode, neka doista se u nama stvori novo breme za nespašene, Gospodine. Molimo te i zato, prostanem budi, Gospodine, blagoslovi ovo bogosluže, blagoslovi, Gospodine, svaku potrebu, blagoslovi, Gospodine, slavljenje, da otvorimo svoje srce u slavljenju, da se pripremimo za riječ koju ćemo čuti, blagoslovi na svojom riječu, Gospodine, i sve što činimo neka bude na slavu Tvog imena Isus Krist. Amen. Braći i sestre, možete sjesti. I još nekoliko informacija, dakle, i dalje traju pripreme za krštenike, to je srijeda od 17 sati, dakle 5 sati posle podne. Molimo se za naše kandidate za krštenje, podržavamo ih u molitvi, jer znamo da je to jako važno, inače Božja riječ nas napućuje da molimo jedni za druge. Zatim, nekoliko potreba. Laurin tata, dakle od naše sestre Laure, koja otprilike bude ovdje sjedi, ja vjerujem da manje više svi dobro znamo, je bolestan. Dakle, u pitanju su, koliko sam ja čuo, nekakve metastaze, dakle, doista jedno ozbiljno stanje, i kao crkva mi ćemo moliti za njega i evo, sjetimo se te molitvene potrebe. Zatim mi je pastor dao naputak da danas se slave dva rođendana i mi im kao crkva čestitamo, to je Anica Gracer i Terezija Vanđa, i ovim putem im želimo, dakle, blagoslovljen rođendan i još mnogo vremena sa Gospodinom Isusom Kristom. Zatim, dakle, već je to rečeno sa propovjedaonice, dakle, imamo, kao što ste možda već primijetili, na ulazu one majice sa logom i sa stihom, dakle, sinagoge, dakle, nude se u 4 boje, 5 veličina, cijena je gotovo simbolična, 35 kuna, ko je god zainteresiran, evo, može se na izlazu pogledati majice i raspitati. I sada bih pozvao naš tim za slavljenje, da proslavimo našeg Gospodina kroz slavljenje, da otvorimo svoje srce i da se pripremimo u obožavanju i riječ koju ćemo poslije toga čuti, koju će nam doneti naš brat Slave Velišanov. Prva pjesma kaže: Dragi Isuse, ja sam zahvalan. I htio bih da svi ustanete i da zajedno uz ovu pjesmu zahvaljujemo Bogu za sve što je dao i za Isusa. Ah,
ja sam zahvalan, hvala ti što ljubiš me. Dragi Isuse, ja sam zahvalan, hvala ti što ljubiš me. Dragi Isuse, dragi Isuse, ja sam zahvalan, hvala ti što ljubiš me. Dragi Isuse, I'm not afraid.
si, aleluja, svaki grijeh i krivnju pere za mene. Aleluja, tvoja milost kao kiša silazi, aleluja, svaki grijeh i krivnju pere za mene. Kako čudesna je milost ta što spasila me je. Izgubljeno me pronašla, oči mi otvorila. Aleluja, tvoja milost kao kiša silazi. Aleluja, svaki grijeh i krivnju pere sa mene. Aleluja, tvoja milost kao kiša silazi. Aleluja, svaki grijeh i krivnju pere sa mene. Aleluja, svaki grijeh i krivnju pere sa mene. Aleluja, tvoja milost kao kiša silazi. Aleluja, svaki grijeh i krivnju pere sa mene. Aleluja, tvoja milost kao kiša silazi. Svaki grijeh i krivnju pere sa mene. Aleluja, tvoja milost kao kiša silazi. Aleluja, svaki grijeh i krivnju pere sa mene. Thank you.
ćemo slaviti Janje Božje. Mi ćemo slaviti Kralja nad svim. Mi ćemo slaviti Janje Božje. Mi ćemo slaviti ga. Mi ćemo slaviti ćemo slaviti Kralja nad svim. Mi ćemo slaviti Janje Božje. Mi ćemo slaviti ga uzdignutim rukama. Dolazimo tebi, svi kličemo ti u radosti. Radosti i pjesmi rukama.
Uz ovu posljednju pjesmu sakupit ćemo dobrovoljni prilog. Jesi li očišćen na novo rođen, jesi li čist kroz krv Kristovu, uzdaješ li se u milost njegovu, jesi li čist kroz krv Kristovu, jesi li očišćen krvlju Isusovom razrešen, a haljina je li bijela kao snijeg, jesi li čist kroz krv Kristovu, jesi li očišćen krvlju Isusovom razrešen, a haljina je li bijela kao snijeg, jesi li čist kroz krv Kristovu. Kad si umoran i sav u tuzi, kaži Isusu, kaži Isusu, nemaš prijatelja koji te ljubi, kaži samo Isusu, kaži Isusu, kaži Isusu, jer on je prijatelj tvoj. Nemaš takvoga ni brata vjero, kao što je Isus sam. Kaži Isusu, kaži Isusu, jer on je prijatelj tvoj. Nemaš takoga ni brata vjernog, kao što je Isus sam. Isus je naš vođa, mi ga slijedimo, sada nas priprema da mu služimo. Put sa zemlje vodi gore u nebo, rado ga mi slijedimo. Slijedi mene, tako zove on, slijedi mene, slušaj zove on, slijedi mene, pođite za njim. Prema nebu budi pripravan, slijedi ti ga svaki dan. Slijedi mene, tako zove on, slijedi mene, slušaj zove on, slijedi mene, pođite za njim, Isus Krist nas vodi. Isus, pogled dignite, sebi će uzeti sve pripravljene, počit ćeš sa zemlje, trad u visinu, radost toka Isusu.
Isus Hrist nas vodi k pobjedi. Slijedi mene, tako zove On. Slijedi mene, slušaj zove On. Slijedi mene, pođi te za njim. Isus Hrist nas vodi k pobjedi. Dobro jutro svima. Ovoga jutra otvorit ćemo naše Biblije u drugoj poslanici Timoteja. Mi već u Waldingeru jedno duže vreme proučavamo poslanicu Timoteja. To je zadnja poslanica koju je Pavao napisao, jer Pavao kada je pisao tu poslanicu, znao je da umire. Pogledajte, čovjek koji umire, kako piše i kako razmišlja. Pavao, da bi dao jedan mali kratak uvod, je čovjek koji je neumorno radio i propovedao evanđelje. 57. godine negdje, nakon Krista, bio je uhićen u Jeruzalemu, 2 godine je bio u zatvoru u Cezareji. Nakon toga, kada je vidio, nakon 3 suđenja koje je imao, da nije mogao ništa dokazati, Pavao je otišao na svoju vlastitu odluku da bude suđen u Rimu. Kada je došao u Rim, još 2 godine je bio u kućnom pritvoru. Tako da negdje nakon toga Pavao izlazi iz zatvora. Kada Pavao izlazi iz zatvora, nije zapisano u Bibliji, ali postoje dokumenti iz svetovne povijesti, postoje govori koje je jedan crkveni otac iz Aleksandrije govorio da Pavao nakon toga otišao je propovedati u Španjolsku, nakon Španjolske otišao je u Filipima, iz Filipima otišao je u Efezu, i nakon Efeza Pavao opet odlazi u Rimu gdje će biti opet uhićen i to će biti zadnji put. Ali više neće biti u kućnom pritvoru, nego će biti u strašnom zatvoru gdje će biti mučen, ali i mjesto gdje će Pavao napisati možda prema meni jedno od najljepših svojih pisama koje je poslao svome učeniku Timoteju. Zato dok danas čitamo ovaj tekst, ja bih htio da pognemo svoje glave i da molimo Gospoda da nam govori. Gospode, ovoga jutra ti si nas okupio ovdje, a Gospode, neki možda internetom prate ovu službu. Jedino što molimo, Gospode, je ti da izliješ svoj duh i svoj blagoslov svima onima, svima nama, dok slušamo tvoj glas čitajući tvoju riječ. U Kristovo te ime molimo. Amen. Draga braćo i drage sestre, kako razmišljaju ljudi koji umiru? Ljudi koji umiru i koji znaju da umiru, oni razmišljaju, joj, koliko je teško. Joj, koliko je samopatnje, nevolje. Ali Pavao tako ne razmišlja. Pavao je pun vedrine, pun radosti. Pavao jednostavno u toj poslanici izleva svoje srce i umjesto da njega netko teši, Pavao kaže, Timoteje, sine moj, toliko te volim, budi čvrst u svoju vjeru. Znate, po tome se razlikuju ljudi koji vjeruju u Boga i od onih koji ne vjeruju u Boga. Po tome se razlikuju religiozni i obraćeni kršćani. Jedni kukaju nad svojim grobom, drugi govore, moj grob ostaje prazan. Gdje se nalaziš upravo sada ti, gdje se nalazim ja? Da li plačeš nad svojim grobom ili se smiješ zato što je Krist, što, ustao iz groba i rekao je, svi oni koji vjeruju u mene, tako će ustati. Dragi brate, draga sestro, ja znam da malo općenito govorim, ali dozvolite mi da vam dam nekoliko smjernice dok proučavate ovo pismo. Pavao, kada piše ovo pismo, on u ta 4 poglavlja
vodi Timoteja da razmišlja u ovome pravcu. Prvo kaže Timote u prvom poglavlju, to što si primio, to što si dobio, čuvaj ga. Čuvaj ga. Čuvaj svoju vjeru. Ne, Timoteje, baka će čuvat za tebe. Ne, mama će Timoteje čuvat za tebe. Timoteje, čuvaj ti svoju vjeru. Tko čuva tvoju i moju vjeru? Nakon toga, Pavao kaže, Timoteje, to što si primio, čuvaj ga, ali nemoj zaboraviti, Timoteje, podnosi patnje. U svijetu neće tebi niko rakopleskati i aplauzom dignute na prestolju u Efezu, jer Timoteje je služio u Efezu. Ne znam da li znate što se zbivalo u tom vremenu u Efezu. U Efezu je bio jedan od čuvenih hramova tadašnje religiozne civilizacije, hram velike Dijane, hram u kome su dolazili mnogi hodočasnici iz cijelog tadašnjeg poznatog sveta. I sada Timotej se nalazi u tom gradu gdje postoji popularni hram razvrata, ali u istom danu možeš doživjeti i blagoslov religije, zato što đavao je to dobro smislio, lažna religija i razvrat. I sada u jednom takvom mestu Pavao kaže Timoteje, čuvaj svoju vjeru i budi spreman patiti za svoju vjeru. Treća stvar, Pavao što govori u trećem poglavlju, znači prvo, drugo, sada u trećem poglavlju, Pavao kaže Timoteje, nemoj zaboraviti da čuva svoju vjeru, da pati za svoju vjeru ili stradaš dobrovoljno za svoju vjeru. Timoteje, ti i živi svoju vjeru. Svaki dan treba živiti svoju vjeru. U četvrtom poglavlju i trećem isto tako kaže Timoteje i propovedaj ono što si primio. Ali ajde danas da se vratimo na tekst, iako sam dao malo jedan široki pregled ove poslanice. Pavao kaže u trećem poglavlju 10. retka ovako. A ti se ugledaj na moj nauk življenja. A ti se, Timoteje, ugledaj na moj nauk življenja, namjeru, vjeru, strpljivost, ljubav, postojanost, progonstvo, stradanja koji smo doživjeli u Antiohiji, u Ikoniji, u Listri. Timoteje, bio si, s drugim rečima, Pavao govori 15 godina sa mnom. Pavao je propovedao negdje 30 godina. Od tih 30 godina Pavao je imao u sebe mladoga Timoteja skoro cijelih 15 godina na njegova misijska putovanja. I sada Pavao ono što želi jednostavno podsjetiti mladog Timoteja, Timoteje, ja odlazim sa ovoga svijeta, ali Timoteje, nemoj se plašiti zbog toga što ja odlazim, čitajte tu poslanicu. Timoteje, moraš biti hrabar, Timoteje, ne sme se stiditi od mene, jer je bilo oni koji su se stidili od Pavla kada je bio zatvoren. I kaže tamo u tom poglavlju, zadnje kaže, svi su me ostavili, ali Timoteje, ti moraš čuvati svoju vjeru. Timoteje, ugledaj se na moj nauk. Kakav je bio Pavlov nauk? Kasnije u četvrtom poglavlju kaže, doći će vreme, Timoteje, kada ljudi neće trpiti zdravi nauk, nego će sebi priskrbiti učitelji koji će propovedati njima samo da im uši škakljaju. Timoteje, mora znati kakav je bio moj nauk. Sjedio sam u uredu i po cijeli dan što? Dao sam naredbe kako drugi trebaju raditi. Ili s druge strane, Timoteje, pa ti znaš da sam ja bio veliki farizej i u tom stilu sam nastavio propovedati. Ispružim ruku, poljubi mi ruku, da mi 10 kuna. I ja idem dalje, od jedne do druge kuće. Timoteje, ja nisam tako razmišljao, sve to sam ostavio iza sebe. Sada, Timoteje, ja razmišljam drugačije. Ja sam onaj koji propovedam evanđelje, ali ne samo riječima. Nego, Timoteje, zapamti što ti govorim. Kakav je bio moj nauk? U Listri sam skoro poginuo. Čitajte 15. poglavlje, 14. 15. poglavlje, Djelima apostolskim. Kada su Pavla tukli, bacili ga na smetlište jer mislili su da je mrtav, Pavao se istreso i što? I rekao, joj, koliko je meni samo težak ovaj život.
joj, idemo mi sad negdje na godišnji odmor. Jer previše sam radio, ja sam izgorio za evanđelje. Znate, danas tako religiozni ljudi se kriju za nekim svojim floskulama, rečenicama. Joj, previše sam radio, previše sam radio. A Pavao kaže, idemo nazad u Listru. Što čitam u Djelima apostolskim? Ono što kaže, Timoteje, sjeti se što smo napravili. Otresao sam prašinu i vratio se opet nazad, što? Poučavati riječ gospodnju. Draga braćo i drage sestre, da li znate zašto je bilo probuđenje u prvom stoljeću? Da li znate zašto je bilo čudesa u prvom stoljeću? Da li znamo, draga braćo i drage sestre, zašto je prvo stoljeće stoljeće u kome su ljudi dolazili radosno u crkvi i slavili gospoda? Zato što je bilo ljudi poput Pavla. Zato što je bilo ljudi poput Pavla. I znate, sada Pavao kaže, ti Timoteje, ugledaj se na moj nauk i kako sam ja živio. Kako je Pavao živio? Radio je svojim rukama da bi zaradio kruh. Nikome nije htio past na teret. Sa druge strane, uvijek je žalio druge, držao ih je na veću poziciju od samoga sebe. Jer kada je došlo trenutak da Pavao treba razgovarati ko je najveći u crkvi, što je rekao? Kaže, ja sam najmanji od svih apostola, nemojte zaboraviti to. Kakav je bio njegov nauk? Kakav je bio njegov život? Dostojan život da proslavi Krista. Znate, nažalost, danas živimo u 21. stoljeću modernog kršćanstva, gdje kršćanstvo u mnogim crkvenim zajednicama, određenim kršćanima, predstavlja još jednu dodatnu aktivnost u 7 dana koju trebaju ispuniti. Nekim propovednicima predstavlja dobar plaćeni posao za malo truda. Četvrtima predstavlja dobro mjesto gdje mogu jednostavno vežbati svoje darove, talente, ali sa druge strane život je samo njihova privatna stvar. Niko ne sme gledati u njihovom životu. A Pavao kaže, Timoteje, nauk koji si primio od mene, gledaj ga, čuvaj ga i nemoj zaboraviti kakav je bio moj život. Kakvu sam vjeru ja imao, strpljivost, ljubav, postojanost, progonstvo, stradanja koje sam doživio u Antiohiji, u Ikoniji, u Listri. Kakvu sam progonstvo podnio i od sviju me izbavi gospodin. Znate, mi danas ponekada kažemo, joj, kako je bilo da Bog napravi čudo u mom životu. A Bog kaže, pa nisi mi dao prostor da napravim čudo u tvom životu. Uvijek imaš viška, uvijek imaš soluciju, uvijek imaš rešenje, neko ekstra, ako to koji danas jednostavno ispunjavaš, ne radi baš dobro. Ali Pavao nije tako živio. Znate, draga braćo i drage sestre, ja znam jednu kršćansku organizaciju koji danas imaju 7 miliona dolara na njihovom bankovnom računu. I znate što? Kako će čudo Bog učiniti u njihovom životu? Recite mi. A sa druge strane, non stop kukaju da nemaju novaca. A ja se svaki dan molim da im Bog uzme novac. Zašto? Zbog toga što trebaju čudesa u njihovom životu. Zbog toga što novac ih drži, što? Drži ih da ne mare za riječ gospodnju, da ne mare za ljude oko sebe, da ne mare za ono što je Krist učinio na Golgoti prije mnoga stoljeća, nego kršćanstvo je postalo što? Postalo je samo dobri plaćeni posao gdje mogu prihraniti svoju porodicu, a Krist što je učinio za mene, to je dodatak mog kulturnog ili moje kulturne baštine koju sam dobio i ostavio idućim generacijama. Dragi brate, draga sestro, pogledajte sada Pavao kako nadalje govori, kaže, a svi vi koji hoćete, čitajte, a svi koji hoće pobožno živjeti, 12. redak, u Isusu Kristu trpjeće progonstva. Joj, Pavle, pa ti si pogrešno shvatio, pa, Pavle, danas u 21. stoljeću se govori ovako, a svi koji žele pobožno služiti, o njima će pisati Glas Slavonije, o njima će pisati Večernje novosti, u Makedoniji će pisati Nova Makedonija, svu će ih hvaliti, primat će diplome, to je sve dobro, ali
Pavao kaže, ne, vi niste iz ovoga svijeta. Nemojte se prilagođavati kako svijet razmišlja. Vi niste iz ovoga svijeta, nemojte jednostavno govoriti, pa mi kulturološki prihvaćamo ono što je dio naše kulture da bi propovedali evanđelje. Nemojmo zaboraviti, Pavao je prihvaćao njihovu kulturu i kroz njihovu kulturu je propovedao evanđelje, ali ipak je bio progonjen. Zašto? Jer đavao ne želi rakopleskati na spasenje. Jer đavao ne želi jednostavno uzdignuti one koji propovedaju riječ gospodnju. Mi danas, draga braćo i drage sestre, zbog toga što imamo toliko uglednih kršćana o kome pišu cijeli svijet, ali sa druge strane, crkve su prazne. Zašto? Možda smo se zaljubili samo u kulturu, a izgubili smo Krista. Možda više ne propovedamo ono što Krist želi da propovedamo. Znate, danas, na današnjim sastancima, nije ugodno doći kad je neki iz vlade, neki političar na sastanku i svemu tome, nije ugodno reći, ajde se pomoliti. Hajmo pognut svoje glave. Na jednom sam sastanku bio, kad smo imali problema sa športskom dvoranom u Makedoniji, i kada su bili svi uglednici i upravni odbor jedne vladine tvrtke, i tamo smo ušli unutra u toj prostoriji i kasnije meni jedan od direktora glavni koji je bio za cijelu Makedoniju rekao, pa što si ti napravio? Dok sam bio unutra, ja sam osetio da trebam pognuti svoje glave i sve ljude pozvati na molitvu. Zašto? Zato što samo tako ćemo vidjeti čuda gospodnja. Ako se ne stidimo Krista, Krista razapetoga i uskrsluga. Draga braćo i drage sestre, kaže, a svi koji hoće pobožno živjeti u Isusu Kristu, trpjeće progonstva. Zli ljudi i varalice napredovaće na gore, varajući druge i sebe. Tko će ići na gore? Zli ljudi i varalice. Tko će trpjeti za gospoda? Oni koji slede gospoda. Dragi brate i draga sestro, ono što mene smeta danas je to što mi kažemo nemamo probuđenje, nemamo misionare, danas je misijska nedelja, zato sam zamoljen da govorim na toj misijskoj nedelji. A mene što smeta je to što non stop mi nemamo dovoljno resursa. Non stop mi dovoljno nemamo novaca, non stop mi dovoljno nemamo slobodnog vremena, mi nemamo ovoga, mi nemamo onoga, ali ja mislim da mi nemamo ljude poput Pavla. Imamo i dovoljno novaca, imamo i dovoljno zgrade, imamo dovoljno sve što nam je potrebno, ali nemamo ljude poput Pavla koji je nakon što je bio tučen, vratio se poučavati. Nije otišao tražiti pomoć da se negdje odmori, nego je rekao, ja ću sada vidjeti opet moga uskrsloga Krista. Dragi brate, draga sestro, ono što mene danas smeta, a to prigovaram i sebi, što non stop mi nemamo dovoljno vremena za gospoda. Joj, toliko sam zauzet. Ja poznajem neke moje učitelje koji non stop kad ih sretnem govore, joj, koliko sam zauzet, joj, koliko sam radio. A sa druge strane vidim ih da nit u crkvu idu, nit na ulici svedoče, nit se trude da ohrabre mlade propovednike, nego cijelo vreme slikamo se u novinama, propovedamo ovdje, propovedamo ondje, a sa druge strane puno je listova, nema plodova, puno je dima, nema vatre, tresla se gora, rodio se miš, kažu stari ljudi. Znate, što je vrlo bitno? Vrlo je bitno, dragi brate i draga sestro, da ne proda svoju slobodu. Što to znači ne prodati svoju slobodu? Jer Krist je platio tvoju slobodu. I propovedaj ono što je zapisano ovdje, a vidjet ćeš čude gospodnje u svome životu. I sada pogledajte nadalje što Pavao kaže. Jer od djetinjstva znaš sveta pisma, Timoteje, koja te mogu učiniti mudrim na spasenje po vjeri koja je u Kristu Isusu. Timoteje, iz svoga djetinjstva znaš, tvoja baka Loida i tvoja majka Eunika
oni su usadili vjeru u tvome životu. Drage majke, drage bake, Bog je vas podigao. Djedove, očeve, što? Da budete prvi učitelji svojih učenika, a to su vaše djeca. Riječ otac i riječ učitelj u hebrejskom jeziku izlaze iz istog korena. Tako da Bog kada je stvarao čovjeka, stvorio je oca da bude učitelj i majku da bude učiteljica. Da li se trudimo usaditi riječ gospodnju kao što je baka Loida i majka Eonika usadila u srce mladog Timoteja sveta pisma? Timoteje, ti dobro poznaješ sveta pisma. Timoteje, znaš kakva su. Onako kakav sam ih ja tebi propovedao. I onako kakva je, kako je tvoja baka tebi donosila riječ Božju svaki put prije spavanja i ustajanja. Dragi brate, draga sestro, nadalje kaže, sveta pisma poznaješ po vjeri koja je u Krista Isusa, da te učene, što, mudrim na spasenje po vjeri koja je u Kristu Isusu. Sve je pismo Bogom nadahnuto i korisno za poučavanje, za uvjeravanje, za propovedanje, za odgajanje u pravdi, da Božji čovjek bude savršen, spreman za svako dobro djelo. Zašto je sveto pismo dano? Da Božji čovjek bude, što, hvaljen, prihvaćan u društvu, da ima dobru plaću sa malo rada, da bude spreman za dobro djelo. A kako je bilo dobro djelo? Pavao je otišao na ulici i rekao je, ljudi, želim vam reći danas da postoji jedan Bog koji ljubi sve ljude u Ateni. Taj Bog koga vi štujete, a ne poznajete ga. Znate, sveto pismo nije nam dano da možemo imati, nažalost, danas u kršćanskom teološkom svetu, ne kod svih, kod jedan veliki dobar broj, što, fiskulturnu gimnastiku mozga. Ja poznajem ljude koji jednostavno su me poučavali i koji ništa drugo nisu bili spremni napraviti osim fiskulturne gimnastike mozga. Vidiš da ono to što on govori, prepoznaješ da Duh Sveti nije u njemu, jer njegovo srce ne kuca za izgubljene. Ako ne poučavaš riječ gospodnju, a nemaš srce za izgubljene, ali ja imam srce za izgubljene, molim te, brate, idi tamo podeli onih traktata. Ne, ne, to bi značilo da ćeš ti otići podeliti traktate ako imaš srce za izgubljene. Ali ja nemam dar, moj je dar poučavanja. Pa i Krist je imao dar poučavanja. A kako je poučavao? Kaže, uzeo učenike, poučavao je. Što? Išao je po svim gradovima i selima i nakon toga sjeo i rekao je učenici, draga moje djeco, sad vi činite ono što sam ja činio. Krist nikada nije potražio da nešto učenici učine, što sam nije učinio. Sada Pavao kaže, ej, Timoteje, vratimo se nazad, ugledaj se na moj život, ugledaj se na moju nauku, ništa od tebe, Timoteje, ne tražim, što sam nisam učinio. Sjeti se što sam doživio u Ikoni, što sam doživio u Istri, što sam doživio u Listri. Ne znam da li je bio u Istri. Ali, dragi brate, draga sestro, ono što mene fascinira kod Timoteja je to što Timotej non stop je spominjen, čedo moje, sine moje. Nažalost, mi danas imamo propovjednike koji u nekim zajednicama, zbog toga što su propovjednici, odlaze na službu, jer dok nisu bili propovjednici, oni nisu dolazili redovno na službe. I sada, kako će taj čovjek reći, idemo gorit za gospoda, kada članovi znaju da njegovo srce nije bilo srce koje je gorilo za gospoda prije nego što je bio propovjednik. Brate, sestro, ovo što govorim je vrlo važno. Život i smrt. Mogu se ja praviti ovdje
da sad ove stvari ne vidim dok čitam ovaj tekst i govoriti, ma neću ja o tome ništa reći. Ali jednoga dana i ja i ti ćemo stati pred Bogom, zašto? Jer kasnije u četvrtom poglavlju kaže, Timoteje, nemoj zaboraviti, Bog je sudac. Bog je sudac. Bog će suditi. Ali tad ću primiti vjenac života, koje je Bog ne samo meni namijenio, nego i svima onima koji vjeruju u toga uskrsloga, ali prije toga razapetoga Krista. Nadam se da ova zajednica i nadalje, kao što do sada podržava misionare, podržava će ih i moliti za njih. Jer, draga braće i drage sestre, svi smo mi propovednici. Da li imaš obrazovanje ili nemaš obrazovanje, ti si Boži propovednik ako poznaješ Isusa Krista kao svoga spasitelja. I zato, kao Boži propovednik, ti si učitelj svojim susjedima, svojom djecom, svojim prijateljima, ali učitelj poput Pavla. Timote, čuvaj zdravi nauku koji si primio od mene. Ono što si gledao u mom životu, to predaj drugim ljudima, Timote. Ne, Timote, ono što sam ti rekao dok sam odmarao, nego Timote, ono što si vidio dok su me tukli zbog Krista, to predaj. Reci ljudima kakav je Pavao bio, kako je ljubazno služio i trpio zbog Gospoda. Draga braće, drage sestre, završit ću sa ovim rečima. Kaže, ovo znaj, Timoteje, u posljednje dane nastaće teška vremena, ljudi će biti samoživi, lakomi, hvalivci, oholice, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, bezbožnici, neljubazni, nepomirljivi, klevetnici, nesuzdržljivi, nemilosrdni, okrutni, izdajnici, drzoviti, umišljeni, koji više mare za užitke nego za Boga. Takvi će biti, Timoteje, ljudi u zadnjih vremena. Imaće obličje pobožnosti, a snagu su se njezine odrekli i tih se, Timoteje, kloni. Mislim da je naše 21. stoljeće, stoljeće kada većina kršćanstva može se prepoznati u ovim riječima. Znate što? Ja i ti se ne možemo pobrinuti za sav svijet, ali možemo za svoje srce. Možemo za svoju porodicu, možda i za prijatelje oko sebe, ali najviše za sebe. Ne znam gdje stojiš sa Bogom, što se događa u tvom životu. Ako ti je potrebna molitva, ako ti je potrebno da obnovi svoj zavet s Bogom, ako ti je potrebno još jedan novi susret danas s Bogom, možeš doći ovdje napred i zajedno ćemo se moliti i reći, Gospode, ja želim hodati s tobom, učvrsti, ojačaj moju vjeru. Ako nekome je Bog govorio i želi doći ovdje napred na molitvu, slobodno, dođi i podignut ćemo svoje srce pred Bogom zajedno. Izvolite, sestro. Ako nekome je drug Bog govorio, slobodno dođite ovdje napred. Jer nismo došli na sajam, došli smo na susret s Bogom. S našim razapetim i uskrslim Kristom. Ne želimo biti ljudi religije, nego želimo biti ljudi koji služe velikome Bogu. Ako nekome Bog je govorio, a sada đavo kaže, ma nemoj, nije sad vreme. Znaš, Biblija kaže, danas je vreme. Ustani ovdje i stani pred svojim Kristom i reci mu, Kriste, ja stojim pred tvojim prestoljem, jer želim te slaviti. Jer ima još netko. Ja bih pozvao glazbenika da dođu ovdje napred, jer vidim da Bog je govorio ljudima
i da pjevamo jednu pjesmu i svatko tko osjeća od Boga, nek dođe ovdje napred, pjevat ćemo pjesmu, radovat se pred Bogom i stati pred njegove prestolje. Mogu glazbenici doći ovdje napred. Kako je dobro kada znamo da imamo Boga koji nas ljubi. I to Bog koji nas ne želi osuditi, nego Bog koji ljubi naše srce. Vrlo je bitno da glazbenici koji vode ovo slavljanje za vreme službe slušaju riječ Gospodnju i budu dio ovdje, da ne moraju biti vani, da ih tražimo, nego i oni su dio ovdje ove zajednice. Tako da ova praksa je jako loša koja vidim po nekim crkvama, odsvira se, otpjeva se i izađe se van. Mi smo ovdje svi skupa da slavimo Boga. Jer riječ Gospodnja je svima nama potrebna, i nama propovjednicima, i oni koji vode slavljanje, i oni koji sjede u klupama. Možemo pjevati i slaviti Boga, jer Bog nije namijenio da nam religija bude samo dio naše kulture, nego je odlučio da nam da život. Jer vjerujemo da David dok je pjevao ovu pjesmu i molio ovu molitvu, govorio je iz nas svoje duše i rekao je: čisto srce daj mi, Gospode. Ono što Bog se brine za nas je to što je Solomon rekao svome sinu: sine moj, čuvaj svoje blago, velike dvorce, zgrade i dvorane. Ne, nego je rekao: sine moj, čuvaj svoje srce čisto, jer iz njega izvire život. Dragi brate, draga sestro, hajmo pogledati u svoje srce i svojim riječima dođi i reci Bogu ono što će ga učiniti da bude sretan. Reci mu: Gospode, učisti moje srce. Želim da moje srce bude tvoj dom, dom u kome će Bog svemira, Bog neba i zemlje prebivati. Otvaram svoje srce, čuvaj ga da bude čisto. Ako ima netko tko još nije molio pokajničku molitvu, a nisi izašao napred, nego stojiš ili sjediš, upravo sada možeš otvoriti svoje srce. Njemu, jedinome koje je stvorio tvoje srce,
jer i njemu pripada. Dragi Gospode, dok stojimo ovdje pred Tvoje lice, ispovedamo jednu vjeru i jedno krštenje, jednoga Krista, razapetoga i uskrsloga, po Duhu Svetome, skupljeni ovdje. Gospode, hvala Ti za moje sestre i za moju braću. Svi mi imamo svoje nedostatke. Svatko od nas ima svoje probleme. Ali Gospode, svi mi zajedno skupa imamo kralje nad kraljevima i gospodara nad gospodarima, Krista koji ljubi svoju crkvu i ljubi svoj narod. Bože, blagoslovi ove ljude, blagoslovi sve nas skupa. I što drugo reći? Hvala Ti što nam daješ Tvoj blagoslov. Bože, ako ima netko tko ima zdravstvenih problema, a mi znamo da ima, molimo Te, Gospode, upravo sada dolazimo kod ljekara, našega Krista, koji je rekao stotnikovu slugu, idi, tvoj je sluga živ, zdrav je. Koji je rekao, talita kumi, djevojku, ustani. Mi vjerujemo toga Krista, kralja nad kraljevima i gospodara nad gospodarima. I upravo sada mi molimo, nek se Tvoje zdravlje izlije, ali Gospode, ne po našoj volji, nego po Tvojoj volji. Jer mi ne zapovedamo za čudesa, mi molimo, Gospode, da Ti učiniš čudo po Tvojoj volji i po Tvojoj milosti. Sveti i presveti Oče, blagoslovi ovaj grad kroz svoju crkvu, kroz Krista Isusa. Sve to skupa danas molimo. Amen. Možemo pjevati još. Čisto srce daj mi, Gospode, i obnovi duh postojan u meni. I doista to je, ja vjerujem, volja Gospodnja da čujemo ovakvu poruku. Moram priznati,
ne da bi ispalo da sam nešto posebno produhovljen, nego se divim Božjem vodstvu da sličnu temu, gotovo istu temu, ali s drugog kraja Biblije, danas sam planirao i propovijedati u zajednici gdje služim u Čepinu. Ja vjerujem da je ovo poticaj Gospodnji, da svi mi imamo onu čežnju i novo oduševljenje sa Kristom, da budemo tražitelji Božjeg lica, a ne samo tražitelji Božjih ruku. I neka vas Gospodin sve blagoslovi, sve vas koji ste se odazvali na poziv, a i one koji razumiju poruku i u srcu također teže da budemo tražitelji Božjeg lica. Sa ovim je naše bogoslužje završeno. Idite u Božjem miru i njegovom blagoslovu. Ja ću popit malo, pa da ću...